U 100 se godina mnogo toga promijenilo. Mijenjale su se karte svijeta. Dogodila su se važna znanstvena dostignuća. Bili smo na nezamislivo dalekim mjestima, a naučili smo funkcionirati ne izlazeći iz vlastitog doma. Promijenile su se okolnosti u kojima radimo, stvaramo i živimo. Ipak, neke su vrijednosti ostale iste. Snaga međugeneracijske solidarnosti, povjerenje i socijalna sigurnost. To su vrijednosti kojima pokrećemo i čuvamo našu zajednicu. To su i naše najveće vrijednosti. Prije točno 100 godina, osnivanjem Središnjeg ureda za osiguranje radnika u Zagrebu počela je naša priča. Do danas smo mijenjali nazive, ali ne i zajednički nazivnik. Ostali smo stožerna institucija koja osigurava socijalnu sigurnost građana, koja vodi brigu o osiguranicima i korisnicima. Svako je vrijeme donosilo svoje prioritete, a mi smo uvijek na sve izazove odgovarali brigom za naše korisnike. Zahvaljujući predanom radu naših zaposlenika, godinama smo stvarali riznicu vrijednih iskustava kojima danas, uz pomoć suvremenih tehnologija, osiguravamo kvalitetnu i dostupnu uslugu po mjeri suvremenog korisnika. Hvala im na tome. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje danas je ključna institucija nacionalnog mirovinskog sustava koja kontinuirano skrbi o približno 1.600.000 osiguranika, više od 1.200.000 korisnika mirovina te više od 150.000 korisnika doplatka za djecu. Prvih 100 godina uvijek vama na usluzi. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje.